Kao prvo moram reći da smo svi pomalo uzbuđeni jer smo se okupili nakon 2 godine, nakon pandemije, ali nažalost opet s jednim povodom koji je nesretan, a to je rat. Jedan dio od nas ima iskustva s ratom, s ratnim izvještavanjem, nažalost i vi ovdje u Bosni, i mi u Hrvatskoj, tako da možda pomalo i emocionalno doživljavamo cijelu ovu priču. A što se tiče uloge agencija, mislim da je ona jasna. Mislim da je to čak prepoznao i Brisel, koji u posljednje vrijeme ojačava ulogu agencija, stvara grantove koji pomažu agencijama, jer ipak negdje kad se sve to razgrne, ostaje činjenica da je agencijsko izvještavanje ako ne i najtočnije što bi trebalo biti, onda barem ne podložno interpretacijama. Ja nažalost sumnjam da je moguće u potpunosti iskorijeniti fake news. Uz svu tehnologiju, uz svu želju, ja mislim da živimo u vremenu u kojem će fake news postojati zauvijek. Ja mislim da je bitno važnije raditi na tome kako ćemo ih naučiti prepoznavati i živjeti s njima. Jel? Otprilike kao s pandemijom. U početku nam je bilo teško, a onda jednom kad smo se navikli na tu masku, smo je nosili dok je cijela priča trajala. Eto, mislim da je to naš posao.